Dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat prirode i društva. Zadnji puta naučili ste što su to vode tekućice, a danas je došao red i na vode stajačice. Što mislite, koja je razlika? Sama riječ nam kaže da su vode stajačice vode koje ne utječu, nego miruju i ispunjuju udubine zemljišta. Zovu se još i stajaće vode. Evo što sve podrazumijevamo pod vodama stajačicama. Lokve i bare redovito ili povremeno presušuju, a voda je u njima slatka. Močvare tijekom godine ne presušuju, njihova je voda uglavnom slatka, ali u nekima može biti i slankasta. Jezera prema postanku mogu biti prirodna i umjetna koje naprave ljudi. Jezera su uglavnom slatkovodna, ali mogu biti i slana. Uz obalu stajaćih kopnenih voda rastu mnoge biljke. Trska ima duge, oštre listove. Rogos također možemo vidjeti uz obalu stajačice. Česta je i močvarna perunika lijepoga žutog cvijeta. Na površini vode plivaju veliki zeleni listovi i cvjetovi lopoča i lokvanja. A koje su to životinje u stajačicama? Žabe su najpoznatiji i najglasniji stanovnici stajaćih voda. Samo dio svog života provode u vodi kao punoglavci. Stanovnici kopnenih voda su još i puž barnjak te zmija bjelouška. A od riba šaran, som i štuka. U kopnenim vodama hranu nalaze i ptice močvarice, roda, divlja patka i čaplja. Brojna oku nevidljiva živa bića lebde u vodi. Ličinke komaraca i vretenca razvijaju se u vodi, a odrasli kukci žive u zraku. Ono što trebamo napomenuti je da ne smijete piti vode stajačice, jer su one najčešće onečišćene. Sada možete zaustaviti video kako biste ovo prepisali u svoje bilježnice. Znam, čini se da toga ima puno, ali neće biti problem jer je sve ono što vam je poznato. U sredinu ove umne mape stavit ćeš naslov vode stajačice i živi svijet u njima. Još jednom možemo ponoviti da su stajačice lokve, bare, močvare i jezera, biljke u stajačicama lopoč, lokvanj, vodena kuga i krocanj. Rekli smo da vodena kuga i krocanj žive također i u vodama tekućicama. Zatim biljke uz stajačice su trska, rogos, močvarna perunika. A kada govorimo o životinjama koje obitavaju u vodama stajačicama, to su ribe, kukci, ptice i ostale životinje koje smo spomenuli u ovom videu. Kada to napravite, vrijeme je za radnu bilježnicu. Na vašoj 81. stranici nalaze se 3 zadatka koje ćete riješiti sami. A 82. i 83. stranicu, odnosno dio 83. riješit ćemo zajedno. Pozorno pročitajte opise biljaka i životinja u 4. zadatku i upišite u prazan okvir pokraj rečenice o kojoj je to biljci, odnosno životinji, riječ. Ja ću vam u tome pomoći, a pomoći će nam i fotografije koje se nalaze u 5. zadatku jer su ova 2 zadatka zapravo povezani. Pa pogledajte. Koja je to visoka vodena biljka koja ima plavkasto zelene duge listove, a cvjetovi izgledaju poput duga klipa? Znate li što je to? Prisjetite se o čemu smo to danas govorili, koje smo biljke spomenuli. To je
rogoz. Zatim pod B ima široke listove koji plutaju na vodi i bijeli cvijet. Radi se o biljci koja se zove lopoč. Jedna ptica koja je sive i bijele boje, ima dugačke noge, hrani se ribama i žabama, a osim njih i malim životinjama i pticama. Ovo je čaplja. Pod D, ličinke tog kukca razvijaju se u vodi, a odrasli kukci žive u zraku. I pomoći ću vam da nije riječ o komarcima, odnosno komarcu, nego to je vretence. Na kraju zmija koja živi u vodama stajačicama nije otrovna, sigurno ste čuli za nju, jer ju imamo i u našim krajevima, to je bjelouška. E sada, opisane biljke, odnosno životinje, pronaći ćete na fotografijama. U kružić pokraj svake fotografije upisat ćemo slovo koje se nalazi ispred rečenice kojom je određena biljka ili životinja opisana. Pa recite mi, što vidite na prvoj fotografiji? Vidimo da je ovdje riječ o biljci i to biljka pod slovom a to je rogoz. Na sljedećoj fotografiji nalazi se životinja. Možemo pretpostaviti, s obzirom da je perje ove ptice sive i bijele boje, da se radi o čaplji pod slovom C. Zatim, što je ovaj bijeli cvijet, odnosno biljka koja ima široke listove koji plutaju na vodi i bijeli cvijet, to je lopoč pod slovom B. Preostaje nam što na ovoj fotografiji? To je vretence pod D i na kraju zmija bjelouška koja nam je napisana pod slovom E. Sljedeći zadatak, 6. Riješit ćete uz pomoć vašeg udžbenika. Naime, na 77. i 78. stranici nalazi se crtež biljaka i životinja koje obitavaju uz i u vodama stajačicama. Riješit ćemo ovaj zadatak također zajedno, pa si otvorite spomenute stranice kako bismo riješili što se to nalazi od brojeva 1 do 10. Svima nam dobro znana životinja pod brojem 1, a to je roda. Zatim, pod brojem 2 nalazi se čaplja. Još jedna ptica močvarica. Pod brojem 3 to je divlja patka. Broj 4, puž. Sjećate li se kako se on zove? Puž barnjak. E sada promotrite crtež u vašim udžbenicima. Pod brojem 5 nalazi se nešto što nismo spomenuli, a to je obrubljeni kozak. To je jedan kukac. Zatim broj 6, žaba, vidi se dobro. Pod brojem 7 već spomenuto trska. 8, koja je ovo riba? Karakteristična je po svojim brkovima. Som. Još jedna riba nalazi se pod brojem 9, to je šaran. I na kraju pod brojem 10, komarac, kojeg također ima u našim krajevima. Vaš je još zadatak da sami riješite 7. zadatak, koja je razlika u izgledu. U našoj virtualnoj učionici ispod ovog videa nalazi se interaktivni crtež. Baš kao i za vodete kućice, i ovdje se nalaze biljke i životinje, kod kojih ukoliko kliknete na njih, otvara vam se video ili fotografija. Uživajte u istraživanju voda stajačica.